Lijepi pozdrav, poštovani gledatelji, hvaljen Isus i Marija. Proteklog smo mjeseca proslavili svetkovinu Uskrsa, a osim liturgijskih proslava najsvetijih dana liturgijske godine, bilo je i drugih događaja koje smo popratili za vas. Naravno, u emisiji ćemo najaviti i događaje u našoj biskupiji u svibnju, a najznačajniji je svakako nacionalni susret obitelji 21. i 22. svibnja u Ludbregu. Detalje donosimo u emisiji. Evo kratkog pregleda sadržaja. Moleben za Ukrajinu u Varaždinskim Toplicama. Izložba Eve Vukine u Koprivnici. Predstavljanje zbornika o Ljubomiru Marakoviću. Jerihonsko bdijenje u Koprivnici. Živo kamenje crkve. Matija Svoren. Razgovor s povodom. Prečasni Josip Koprek, predstojnik obiteljskog centra i ureda za obitelj Varaždinske biskupije. Najavljujemo. Festival Dobrog pastira. Duhovska devetnica u Varaždinu u organizaciji Ureda za pastoral mladih Varaždinske biskupije. Predstavljanje knjige Treba dignuti glas, prihvat migranata, poziv na hrabrost. Nacionalni susret obitelji u Ludbregu 21. i 22. svibnja. Osim prihvata izbjeglica iz Ukrajine, važno je da brinemo o njima materijalno, psihički, ali i duhovno. Donosimo jednu lijepu priču i inicijativu iz Varaždinskih Toplica. U župi Svetog Martina biskupa u Varaždinskim Toplicama u srijedu 13. travnja bila je organizirana molitva za mir u Ukrajini. U 19. sati je redovnu svetu misu na hrvatskom jeziku predslavio župnik prečasni Stjepan Mostečak, koji je uvodno rekao kako svakodnevnoj molitvi za mir u cijelom svijetu, a napose u Ukrajini, ovom svetom misom i molitvom nakon mise, koju će predvoditi profesor Taras Barščevski, želimo za mir moliti s novim stanovnicima župe, ukrajinskim izbjeglicama. U svojoj kratkoj homiliji župnik Mostečak razmatrao nad navještenim evanđelskim odlomkom događaja posljednje večere, kada Isus govori učenicima da će ga jedan od njih izdati. Upravo apostol Juda i njegovo pitanje Isusu, da nisam ja učitelju, govori nam kako je teško priznati vlastiti grijeh. Juda sam sebi ne želi priznati da je spreman Isusa izdati za novac. Uporan i trajni grijeh dovodi do gubitka osjećaja za grijeh, negiranje i umanjivanje grijeha. Svi smo pozvani, napose ovom velikom tjednu, hrabro i odvažno pogledati naše grijehe, priznati ih u sakramentu ispovjedi i iskusiti slobodu koju nam Gospodin želi. Nakon svete mise, profesor dr. Taras Barščevski i sestra Bazilijanka Veronika Galatan predvodili su moleben za mir u ratno vrijeme na ukrajinskom jeziku s ponekim zazivima i na hrvatskom jeziku. Susret i druženje ukrajinskih izbjeglica i domaćina nastavio se u župnoj dvorani, gdje je profesor Barščevski održao i kratki duhovni nagovor u susret Uskrslom, nakon čega je nastavljeno druženje domaćina i ukrajinskih izbjeglica. Od prvog trenutka dolaska ukrajinskih izbjeglica u prihvatni centar u Varaždinskim Toplicama, župnik Stjepan Mostečak i članovi župnog Karitasa nastojali su uključiti se u materijalno pomaganje izbjeglicama, a njihovi tjedni susreti, kada oni mogu doći po potrebne stvari u prostore župnog Karitasa, stvorio je bliske i prijateljske odnose domaćina i izbjeglica. O tome nam svjedoči voditeljica župnog Karitasa, gospođa Ankica Ivanušec. Lijepo smo ju prihvatili, oni su nas prihvatili, svakim petkom dolaze da si podignu što im je potrebno. Jednostavno, naša srca su puna. Mi ih razumijemo jer smo mi to sve prošli. Kod nas je bio rat i razumijemo što je to i kako je to, što su riječi bez djela. Ništa, znači moramo raditi, moramo pomagati jedni drugima, činiti djela milosrđa. Osim materijalne pomoći, župljani su predvođeni svojim župnikom redoviti i ustrajni u molitvi, a župnik Mostečak ističe. A osjetili smo da osim te materijalne pomoći potrebno je i u ovim vremenima, pogotovo evo pred Uskrsa, inače potrebno je ljudima pružiti nekakvo duhovno osvježenje. Pa sam evo tako došao na zamisao da pozovem profesora Tarasa da on onda održi ovo jedan duhovni susret sa
njima na ukrajinskom jeziku, tako da se i oni na taj način i duhovno obnove i da osjete da ih nismo ni na taj način zaboravili, makar su oni stalno u našim molitvama i kod svete mise i se uvijek spominjemo i molimo za mir u svijetu. Irina Lenčak izbjegla iz Ukrajine sa svojom bakom koja ima 78 godina, zadovoljna je smještajem i načinom na koji su prihvaćeni ovdje u Varaždinskim Toplicama. Ima baku, ona ima 78 godina, ona teško hodi, ali reći da i tu je dobro, ona ima televiziju i ništa još ne treba. Sve ima, sve je u redu, a kako treba, da, ljude svi pomaža nama, Ukrajincama, priča s nami, da treba samo mir i ništa više ne treba. O samom susretu sa svojim sunarodnjacima u Varaždinskim Toplicama profesor Barščevski nam je rekao. Meni je već samo emotivno što čujem ukrajinski jezik u ovakoj većoj grupi. Ono, razgovaram, imam prijatelje preko telefona, tako dalje, ali da vidiš da te ovakoliko ljudi sluša i razumije, to je već nešto. A i mislim da je i za njih, znate, onako malo, možda i neočekivano, mislim da žele to i da mi je to potrebno. Kaže, mi možemo puno pomoći kao Caritas, kao ovo pomoći materijalno, ali nekako duhovno, razgovorom, ipak ljudi žele čuti riječ Božju na svom jeziku. Na ovom duhovnom susretu bila je i Ukrajinka, sestra Bazilijanka Veronika Galatan, koja je u Hrvatskoj na usluzi izbjeglim sunarodnjacima, te svakodnevno svjedoči teškim ratnim iskustvima i pričama, te ističe koliko je važan i ovaj vid pomoći ukrajinskim izbjeglicama. Pa inače, ljudi su stvarno zahvalne zato što smo došli i za njih je sad jako bitno da oni čuje, pogotovo da čuju molitvu na svom jeziku u kojoj se govori za prestanak rata, za pomoć vojnicima, narodu. Ono što možemo pružiti, da molimo zajedno s njima, da razgovaramo zajedno s njima. Svi sudionici susreta izrazili su nadu u nastavak ovakvih druženja i susreta. S Isusom u patnji naziv je samostalne izložbe umjetnice Eve Vukine, koja je od 9. travnja postavljena u galeriji Stepinac u pastoralnom centru župe Blaženog Alojzija Stepinca u Koprivnici. Bio je to povod da posjetimo ovu galeriju te razgovaramo s inicijatorom spomenute izložbe. Izložba mlade umjetnice Eve Vukine s Isusom u patnji, otvorene u subotu 9. travnja ove godine, samo je jedna u nizu više desetaka izložbi i kulturnih programa otkako je Galerije Stepinac u pastoralnom centru župe Blaženog Alojzija Stepinca u Koprivnici. Ove, ali i brojne druge izložbe i programe inicirao je i organizirao župljanin Krešimir Blažek, koji, kako kaže, ljubav prema umjetnosti vuče vjerojatno od pokojnog ujaka, hrvatskog glumca i profesora na akademiji Drage Krče. Pa sam valjda taj žar tu, taj odnos prema kulturi općenito i ljubav prema glumi i riječi, to me naslijedio po njemu. Naravno, svojim amaterskim mogućnostima i po Božjem daru, apsolutno. Progovorio nam je i o povijesti Galerije Stepinac. Naime, za vrijeme prvog župnika ove župe, velečasnog Krunoslava Pačalata, razrađivale su se ideje kako oplemeniti prostor pastoralnog centra župe. I s obzirom da, kao što vidite, ovaj prostor ima lijepu površinu što se tiče ovoga zidova, pa smo odlučili krenuti pokusno sa organizacijom ovog izložbi i to se pokazalo kao pun pogodak. U početku, kad prije jedno 10-12 godina kad smo krenuli, početku smo mi tražili, zvali, pitali da li bi bili htjeli izlagati u ovom prostoru i tako. S vremenom je prostor galerije postao prepoznatljiv te je uslijedilo uz izložbe i niz drugih programa. Bilo je tu i književnih večeri posvećenih, recimo, pjesniku Prostrijeljenog srca Franu Galoviću, pa je bilo i drugih promocija knjiga u suradnji sa, moram istaknuti, dobru suradnju sa Maticom Hrvatskom u ogranaku u Koprivnici. Bilo je tu glazbenih večeri, bilo je tu predstava kazališnih. Dakle, jedan bogat život kojim smo nastojali župu i otvoriti i približiti našim vjernicima, ne samo župljanima, jer tu dolaze i
ljudi koji nisu iz naše župe, koji nisu vjernici, ali su navikli da se ovdje živa, da je to živa župa i da evo, ima prostora i događanja koja ovoga privlače ljude i žele doći naprosto ovaj prostor. Evo i upravo ste vi, možemo reći, inicijator ove izložbe koju danas predstavljamo. To je izložba Eve Vukine. Kako ste izabrali baš nju? Kako je došlo do toga da se ostvari ova izložba? Sasvim slučajno. Prije svega me je privukala ta cijela obitelj Vukina, koja je zaista posebna i ovoga divna obitelj i koju sam na taj način upoznala. Kad sam vidio na te slike i kad sam vidio ovoga, naravno i sa koncerta u ovoga kad je slikala gospu i ovoga Progledaj srcem, ne, predložio sam župniku da iskorak napravimo, da idemo i van naše županije i on se oduševio i time, evo ga, stupili smo u kontakt, ona je to vrlo rado prihvatila i evo imao priliku i čast i zadovoljstvo ugostiti u prostoru galerije Stepinac, evo Vukinu, njezine radove. Samo otvorenje izložbe je nešto što će zasigurno ostati u sjećanju svima onima koji su bili prisutni te večeri i ispunili prostor galerije Stepinac. Bila je to duhovno-kulturna večer jer su u njoj bile obuhvaćene upravo te dvije komponente. Uz Evine likovne radove, koji su sakralne tematike, nastupila je njezina sestra Janja te brat Vlatko s duhovnim pjesmama, dok je brat Vilko izrekao svjedočanstvo koje nikoga nije ostavilo ravnodušnim. Bila je jedna zaista bogata, sadržana večer koja je ljude zadržala poslije na druženju, razmjeni iskustava, pa i otac i majka, ne, Slavica i Nikica. I tak, bila je jedna zaista posebna večer. Izložba je otvorena u vremenu korizme sa specifičnom temom, odnosno naslovom S Isusom u patnji. To odgovara i korizmenom vremenu i sadržaju slika koje su ovdje izložene. Možemo ih podijeliti na dva segmenta. Izložba je ovaj dio u kojem se sad nalazimo. Tu su slike sakralne tematike, prije svega posvećene stradanjima hrvatskog naroda, svime onome što se događalo ili se dogodilo u nedavnoj ili daljoj prošlosti, slike posvećene Vukovaru, slike posvećene stradalima i potresu u Zagrebu i potresu u Petrinji i u Banovini. U drugom dijelu su slike hrvatskih blaženika i svetaca. Pokazuju dobar presjek Evinoga stvaralaštva i mislim da mogu ljudi zaista svako pronaći dio za sebe i da su jako zadovoljni koliko imamo povratnih informacija, a javljaju se i nakon izložbe mnogi. Izložbu je moguće razgledati svakodnevno prije ili nakon svetih misa u župi Blaženog Alojzija Stepinca u Koprivnici, a mogući su i grupni posjeti za koje je potrebno najaviti se u župu. Izložba Eve Vukine bit će postavljena do 4. lipnja. O vezi grada Varaždina, Varaždinske biskupije i Ljubomira Marakovića, istaknutog hrvatskog književnog, kazališnog i filmskog kritičara i povjesničara, doznajte u narednim minutama. Povodom obilježavanja Dana hrvatske knjige te Svjetskog dana knjige i autorskih prava, Biskupijska knjižnica Varaždin u četvrtak 21. travnja u dvorani Pastoralnog centra Varaždinske biskupije organizirala je predstavljanje zbornika o Ljubomiru Marakoviću, čija se osobna biblioteka od 2018. godine čuva u Biskupijskoj knjižnici Varaždin. Zbornik je plod znanstvenog skupa o Ljubomiru Marakoviću, istaknutom hrvatskom književnom, kazališnom i filmskom kritičaru i povjesničaru, koji je održan u Zagrebu i Topuskom 25. i 26. travnja 2019. godine, a zbornik je ugledao svjetlo dana 2020. godine. Sam znanstveni skup i zbornik radova 17. je u nizu i dio projekta Hrvatski književni povjesničari. Glavni urednik zbornika i voditelj projekta je profesor doktor znanosti Tihomil Maštrović, koji je uz Lidiju Bogović i Ernesta Fišera zbornik o Ljubomiru Marakoviću predstavio varaždinskoj publici. O rezultatima znanstvenih radova u zborniku o Ljubomiru Marakoviću profesor Maštrović je istaknuo. Možemo reći da je izlaskom ovog zbornika ime Ljubomira Marakovića osvjetljeno na jedan do sada potpuno nov način
tim više jer je njegovo ime bilo dosta zapostavljeno. Spada među one hrvatske književnike, pisce, stvaravce koji nisu bili podobni režimu. A njegov glavni krimen, recimo tako, je to što je bio pisac, odnosno znanstvenik katoličke orijentacije. Tako da ovaj znanstveni skup i ovaj znanstveni zbornik vraćaju ime, lik, djelo i radove Ljubomira Marakovića ponovo u javnu svijest i znanje i prikazuju ga kao nezaobilaznog hrvatskog književnog povjesničara, književnog kritičara, filmskog kritičara, kazališnog kritičara između dva rata. Ernest Fischer ispred ogranka Matice Hrvatske u Varaždinu na predstavljanju je govorio o osobnoj biblioteci Ljubomira Marakovića, koji su njegovi nasljednici darovali Biskupijskoj knjižnici Varaždin 2018. godine, te su tako Varaždin pozicionirali kao nezaobilazno mjesto u proučavanju lika i djela Ljubomira Marakovića i pridružili ga istaknutim hrvatskim književnim povjesničarima iz varaždinskog kraja. O osobnoj biblioteci Ljubomira Marakovića je rekao. Tu ima izuzetnih knjiga koje mi danas već ne možemo ni u knjižnicama posuditi, ali u Marakovićevi knjižnici možemo naći. Sa masu posveta Marakoviću, jer to je bio zaista jedan od najznačajnijih, ne samo književnih povjesničara, nego i prvi filmski kritičar i tako dalje, između dva rata. On je poslije za vrijeme komunizma doživio to što je doživio, ali njegovo djelo ostaje živo i dan danas. Nakon službenog dijela predstavljanja zbornika, posebni ton večeri dao je prečasni Ivan Kozijak, umirovljeni svećenik Varaždinske biskupije, koji Ljubomira Marakovića pamti kao profesora u Nadbiskupskoj klasičnoj gimnaziji u Zagrebu, te se osvrnuo na njihovo osobno poznanstvo. Okupljenima se kratko obratio i pranečak, dr. Darko Richter, koji je izrazio zadovoljstvo i zahvalnost što se ostavština njegovog ujaka Ljube na takav stručan i prikladan način čuva u Biskupijskoj knjižnici Varaždin, te zahvalio voditeljici Ireni Gotal, koja je biblioteku i stručno obradila te je dostupna u katalogu Biskupijske knjižnice. U Koprivnici je ove godine po drugi puta organizirano sedmodnevno jerihonsko bdjenje. I mi smo bili u Koprivnici te osim organizatora susreli mlade ljude koji su nas oduševili svojim promišljanjem o ovakvoj vrsti pobožnosti. Marta Jembrek, učenica je 3. razreda Koprivničke gimnazije Fran Galović te aktivna mlada župljanka i animatorica mladih župe Blaženog Alojzija Stepinca u Koprivnici. Leo Marković je 22-godišnjak iz Gračaca koji studira u Koprivnici gdje se pridružio Franjevačkoj mladeži. Sve nas je povezalo sedmodnevno jerihonsko bdjenje u crkvici Svetog Florijana u Koprivnici, a Marta i Leo oduševili su nas svojim promišljanjima o ovakvoj vrsti pobožnosti te su nesebično podijelili osobno iskustvo jerihonskog bdjenja. Smatram da je to jedna posebna prilika u kojoj ljudi mogu doći kada god žele moliti na neke svoje nakane ili na nakane koje su istaknute baš za ovo jerihonsko bdjenje i mislim da to svima zapravo isto puno doprinosi jer nakon napornog dana ljudi mogu doći ovdje u smirenu atmosferu i opustiti se, predati sve Bogu i još tako više graditi svoj odnos s njim. Prvi put sam imao priliku zapravo biti tako blizu Presvetog, dakle metar od Presvetog i ne znam, u toj crkvi Svetog Florijana i svetost crkve i mir i tišina i mogućnost da dođem u bilo koje doba, baš predivno iskustvo. Mislim da je baš ta tišina najveća i najposebnija karakteristika ovog bdjenja, jer tu se daje Bogu prostora da On progovara, a da mi budemo u tišini i da ga slušamo. Ja bi prije uvijek, mislim, Bogu hvala na tome, hrlio na mjesta gdje se slavi, gdje se pjeva, gdje se pleše, gdje je sve animirano. I to je super i tamo je Bog i Bog djeluje na razne načine. I ovo je prvi put da sam bio baš u tišini na klanjanju. I tu sam shvatio kako Bog djeluje u svim okolnostima, kako je Bog u svim okolnostima živ. Ne moramo ići nužno, ne znam, u Međugorje, u Šurkovac, na neka druga mjesta da nađemo Boga. Bogu hvala opet i na tome. Ali Bog je tu, samo je na nama da odaberemo ga pozvati. Evo.
Smijemo li znati ili progovara Isus nešto u tom trenutku tišine? Smije se definitivno progovara. Ne moramo ni pričati na glas. Jednostavno pustiti misli da same idu i točno čovjek može osjetiti da Bog stvarno čuje i nekakvo olakšanje je barem u meni bilo. Ko da se maknete od stvarnosti i uđete u totalnu odvojenost od svega i posvetite se samo njemu. Voljeli bismo da u Koprivnici ovo postane tradicija jerihonsko bdjenje. Što ti misliš, zašto je ono važno i zašto bi trebalo biti u svakom mjestu? Važno je zato što povezuje vjernike iz svih župa, ne samo našeg grada, nego baš i ljudi koji dođu iz okolice ili od drugih mjesta. I mislim da svatko tko ima mogućnost trebao bi doći i netko ko se možda dvoumi, nema razloga za dilemom, jer je ovo posebno iskustvo koje može uroditi samo na dobar način. I tu nastaje jedan veliki molitveni lanac koji ima posebnu snagu i osjeti se ta povezanost i na razini grada i svih ljudi koji dođu. Mislim da ovo nikom ne može donijeti ničega što nije samo plodonosno i što nije samo dobro. I mislim da se i na Koprivnicu kroz ovih 7 dana slilo puno milosti, tako vjerujem da će biti i u bilo kojem drugom gradu u kojem se to potencijalno organizira. A da se i na Koprivnicu slijeva obilje milosti zasigurno su dokaz i ovi mladi ljudi, ali i njihovi prijatelji i zajednica kojima pripadaju. Ne sumnjamo da će njihove zagovorne molitve uroditi plodom, kako za grad Koprivnicu, tako i za sve ostale nakane koje su im povjerene. 7-dnevno jerihonsko bdjenje u Koprivnici ove godine bilo organizirano od 22. do 29. travnja. Kako su se ponovno odlučili na to, te koja je posebnost ovogodišnjeg bdjenja, pitali smo organizatore. U organizaciji inicijative 40 dana za život u Koprivnici uz pomoć dušobrižništva opće bolnice dr. Tomislav Bardek i policijske kapelanije Sveti Marko Križevčanin, u Koprivnici je i ove godine održano 7-dnevno jerihonsko bdjenje. Katolička je to pobožnost kroz molitvu i klanjanje pred presvetim oltarskim sakramentom uz čitanja Svetog pisma koja traje 7 dana i 7 noći. Pobožnost jerihonskog bdjenja izraz je zadovoljštine za grijehe, dijelo pokore i žrtve te svjedočenje vjere i ljubavi prema Isusu. Kad smo organizirali prošle godine u 9. mjesecu, prvo smo dugo razmišljali da li bi, onda se organiziralo i odaziv je bio jako lijep, jako je puno ljudi došlo i nakon toga, znači ljudi su se stalno javljali i molitelji, pa dobro, kad će opet, da li bude trajno, kad će opet biti. I to nam je zapravo nekak bila nit vodilja da se to organizira ponovo i da zapravo pokušamo, evo sad, kroz neko vrijeme da ima što više tih jerihonskih, pa eto, ako Bog da, možda jednog dana trajno klanjanje. Evo drugi puta su se mnogi upitnici otklonili, a to je bilo što je to, što se događa, zašto to, kako to. I onda smo doista sada primijetili veći broj ljudi, više odaziva i ono što nam je jako drago, ove godine su se i naše zajednice iz Koprivnice nekako samo inicijativno organizirale, pouzele neki sat klanjanja, bilo molitelji Krunice, bilo mladi, Franjevačka mladež. Kako je kome evo bila želja i prilika, mogli su doći i uzeti svoj sat, najavili smo to, tako da je bio odaziv puno, puno veći nego na prvom jerihonskom djenju, a evo vjerujemo da sad kad tu malo sjedne da će biti još i bolje. Ovogodišnje jerihonsko bdjenje u Koprivnici započelo je u petak 22. travnja misom u 18 sati u crkvi Svetog Florijana, te je nastavljeno danonoćno sve do petka 29. travnja u 18 sati, kada je i završilo euharistinskim slavljem. Danas su nam tu dosta mladi ljudi, mlade generacije. Što to govori? To nije samo za umirovljenike i starije osobe. Kako vi to doživljavate? Pa evo, meni je osobno, jako mi je drago, baš evo sad, jedan stariji gospodin izlazi van iz crkve i baš evo velim mlađoj generaciji. Evo vidite, lijepo mi je da na jednom mjestu smo zajedno sve generacije povezane. Znači nema neki taj, kako uvijek vele ono, razlike u generacijama i sve to, nego svi smo tu zajedno. Svi smo zajedno pred gospodinom, svako sa svojim brigama, željama, veseljem. Eto, zapravo, gospodin
gospodin sve nas zajedno povezuje. Voljeli bismo je da ovo jerihonsko bdjenje u Koprivnici postane tradicija. Možemo li se tome nadati i to očekivati? Pa ja se nadam. Nadamo se da će to tako biti. Nadamo se da ćemo evo moći i više termina godišnje upriličiti, jer dogod imate dobru ekipu, dogod imate ove mlade ljude u sebe, dogod imate evo one koji žele podmetnuti leđa, dogod imate one koji povlači inicijativu, koji jedni drugima prenose, daj bilo je ovako, bilo onako dobro, evo vidim na društvenim mrežama, jedni drugima komentiraju, dođite, evo doista je to jako lijepo. I dogod je tako, evo, organizirat ćemo pa i više puta godišnje, ne samo jedanput. Možda i cijele godine. Daj Bože. Osim pogleda u budućnost, nakon svakog ovakvog događaja, valja se osvrnuti i pogledati plodove. Koji su to? Evo, doista vjernici su se baš ovdje oko ove naše male kapelice Svetog Florijana povezali u molitvi, u bdijenju. Upoznajemo jedni druge, molimo jedni za druge, stavili smo si doista nakane za koje molimo, koje su danas aktualne, koje su vrlo važne. Od toga dakle, da molimo za prestanak rata u Ukrajini, u Rusiji, do toga da molimo za one osobne nakane molitelja, pogotovo evo, molimo za život, za obitelji, za prestanak pobačaja u Hrvatskoj, u Koprivnici, a ove godine i u ovom bdijenju sada nekako nam je najviše na srcu susret hrvatskih katoličkih obitelji koji će biti u Ludbregu kroz 3 tjedna. Pa evo, to nam je posebno nekako bil cilj, okupiti obitelji, djecu, mlade, što više takvih pada i krenemo onda u susretu hrvatskih katoličkih obitelji u Ludbregu, pa ćemo se vjerujem i tamo vidjeti. Evo, čuli smo da se vjernici u Koprivnici, Varaždinskoj biskupiji, ali i cijeloj Hrvatskoj pripremaju za 4. nacionalni susret obitelji. O detaljima će nam reći prečasni Josip Koprek, predstojnik obiteljskog centra i Ureda za obitelj Varaždinske biskupije. Prečasni Koprek, pred nama je 4. nacionalni susret u Ludbregu. Prisjetite nas povijesti tih susreta. Prvi nacionalni susret bio je 2011. godine prigodom pastoralnog posjeta pape Benedikta 16. Zagrebu i taj susret je zapravo pokrenuo ciklus tih nacionalnih susreta hrvatskih katoličkih obitelji. Sljedeći je bio 2015. na Trsatu u Riječkoj nadbiskupiji, 2018. u Splitsko-Makarskoj nadbiskupiji u Solinu i ovaj 4. nacionalni susret je, evo, Varaždinska biskupija domaćin, bit će u našem svetištu Pedagocijene krvi Kristove u Ludbregu. Ovo je ujedno i završetak 3. ciklusa obiteljskog pastorala na području dakle, Hrvatske, svih naših biskupija. Drugi, treći nacionalni susret je uvijek bio tematski. Na jednom je bio naglasak na obitelji i ulozi majke u obitelji, zatim oca u obitelji i sada ovaj 4. je naglasak na djedovima i bakama, dakle 3. generaciji i njihovoj ulozi u obiteljskom životu. Vjerujemo da je s tim povezano i geslo susreta i logo, pa evo, ako nam možete ukratko predstaviti. Evo, geslo susreta, 4. nacionalnog susreta ovdje kod nas u Ludbregu je od koljena, dobrota je tvoja. Htio se naglasiti taj kontinuitet iz pokoljenja u pokoljenje. Dakle, svi su tu uključeni u obiteljski život i prenošenje kršćanskih i evanđelskih vrijednosti i uloga roditelja i uloga djedova i baka prema novim naraštajima koji dolaze. Koja je važnost ovog susreta evo, konkretno za našu Varaždinsku biskupiju? Pa svaka biskupija koja je domaćin jednog takvog nacionalnog susreta, to je i čast i ponos, jest i briga i organizacija, ali evo nadamo se da će i ovaj susret, pogotovo nakon ove 2 godine ovog vremena kada smo bili u korona krizi pod raznim karantenama i ograničenjima, da će to sada biti jedan novi zamah za ljude koji su vjerojatno već i željni i susreta i ovakvih događanja, recimo pod navodnicima masovnih, čega zadnje 2 godine nije bilo, i da će to biti jedan poticaj življenju onda kršćanskih evanđelskih vrednota u obiteljima, evo, pogotovo sa naglaskom na brigu za starije osobe, za djedove i bake. Osim što je ovo 4. nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji,
To je istovremeno ove godine i naš biskupijski obiteljski susret, budući da ga nećemo imati za mjesec dana kada će biti svjetski susret obitelji u Rimu i po svim drugim biskupijama u svijetu, tako da ćemo to objediniti i nacionalni susret i naš biskupijski obiteljski susret obitelji. Evo, predstavite nam još program, dakle susret se odvija kroz dva dana, 21. i 22. svibnja, pa recite nam što će biti organizirano za hodočasnike. U subotu navečer predviđen je program koji će početi u 18 sati pa negdje do 20 sati. Dakle, kao uvod u onaj središnji dio susreta koji će biti u nedjelju. Sad o detaljima programa ne mogu još ovoga, još ga brusimo i dorađujemo tako. Dakle, svako bit će jedan duhovno, meditativno, glazbeno, svjedočanski program tu subotu navečer za sve one koji će hodočasnike i obitelji koje će doći već u subotu popodne i koji će biti smještene po našim obiteljima. A u nedjelju će onda biti u 10 sati pred program glazbeno-meditativni, pred dakle, svetu misu koja će biti u 11 sati, na kojoj će evo, sudjelovati većina naših hrvatskih biskupa, svećenici naše biskupije i onda obitelji i svih predstavnici obitelji svih naših hrvatskih biskupija, a veći dio će biti obitelji iz naše varaždinske biskupije. Evo, ostaje nam još samo pozvati gledatelje da dođu. Evo, od srca pozdravljam i sve naše obitelji iz Varaždinske biskupije kojima je to najmanji problem jer su tu blizu, ali i svih drugih biskupija da se odazovu, da dođu. Nadamo se da će biti lijepo vrijeme i da ćemo na tom predivnom prostoru našeg svetišta u Ludbregu moći doživjeti zajedništvo i osvježiti se u vjeri i u življenju kršćanskih evanđeoskih vrijednosti u našim brakovima, našim obiteljima. Ovog mjeseca predstavljamo vam Matiju Svorena, kojeg smo između ostalog vidjeli i na danas održanom hodu za život u Varaždinu. Što ga potiče na takvo djelovanje i otvoreno zauzimanje za život, od začeća do prirodne smrti, reći će nam u našoj rubrici Živo kamenje crkve. Viđamo vas u tim crkvenim krugovima, zajedno sa suprugom Silvijom, vrlo ste aktivni. Za početak, dopustite nam da vas upoznamo. Tko je zapravo Matija Svoren? Hvala na pozivu. Primijetio sam da ste me primijetili. Evo, ovo nije moja prirodna pozicija da evo, stojim ispred kamere, ali kad Bog zove, onda se treba odazvati. Evo, imam to malo duhovno molitveno iskustvo, baš nakon što ste me pozvali. Čitao sam, došlo mi je znači, svaki dan jedno poglavlje Novog Zavjeta i baš je bila poslanica Filemonu. I, znači, mala poslanica, nema ništa posebno u njoj. Na prvi pogled, želje i pozdravi, gdje Pavao kaže i da znaš da mi duguješ svoj život. I vjerujem da ćeš učiniti ono što tražim od tebe. Evo, tako da me to streslo na neki način i kao Božja riječ ubada u srce i jednostavno se na to mora pristati. A pitali ste ko sam ja, Slavonac. Došli smo tu, to jest ja sam prvi došao 2001. Na fakultet. Tu sam se zaposlio. Suprugu sam, evo, vjenčali smo se 2009. i odlučili smo zajedno doći tu u Varaždin. To je isto bilo jedna duhovna odluka, nevezana uz ikakve financije, nevezana uz posao. Jednostavno smo osjetili da je to. To je najviše bilo njoj teško, ali jer je bila integrirana, dala je otkaz tamo i bila je crkveni miš tamo, tako da smo, evo, to je to duhovno iskustvo koje smo imali. Tu smo došli, evo, rodili četvero djece, 5, 7, 9, 11 godina. I evo, tu smo najviše kod fratara, smo integrirani, tu imamo mjesečne obiteljske susrete, a djeca su nam tu u školi kod Uršulinki, tako da smo jako i s njima blizi. Evo, s obzirom na cijelu ovu priču,
Ja vjerujem da možete reći za sebe da niste samo onaj neki tradicionalni vjernik koji je, ajmo reći tako, vjernik na papiru, nego zaista živite tu vjeru onako duboko. Sad ste sami rekli, citirali ste dio iz Svetog pisma. Zašto? Zašto je to važno? Zašto tražite tu dublju vjeru? Zašto idete za tim? Pa evo, to je kad se spozna ta istina, to je jače od čovjeka. Ali tradicionalna vjera je neki običaj koji se ispoštuje i to je to. Vjera je suživot sa Bogom. Znači, dopuštanje da Bog djeluje i da surađuješ s njime, da je to jedan odnos. I dopuštati da te to mijenja, kao što sam rekao na početku, odmicanje od samoga sebe, od svoje prirode, i to je možda najveći izazov. Da se slijedi ta riječ i da formiraš svoj život, da bude onakav kakav je Bog za tebe odredio, jer on najbolje zna. Evo, sa suprugom Silvijom primijetili smo vas ove godine aktivnog, vrlo zauzetog u hodu za život koji se po prvi puta održao u Varaždinu. Interesira me evo iz vaše muške perspektive, zašto je važno boriti se za život? Kako vi to gledate kao muškarac na život? Pa važno je boriti tu borbu zato što je to borba između dobra i zla, ultimativna borba, jedna od najvećih frontova danas koji se tu vode u ovoj našoj zapadnoj necivilizaciji. Evo, svjedočimo tom humanizmu koji je vrlo intenzivno djeluje. Čovjek se stavlja na prvo mjesto i sam, on je bitan sam po sebi. Imamo na zapadu su vrlo intenzivni ovi woke i pro-choice pokreti koji formiraju, proglašavaju slobodom što god oni žele. Tako da je sad u ovom trenutku, se pogotovo na zapadu, u zapadnim državama, u Americi se vode te borbe. Mi to ne znamo zato što treba zagrebati malo ispod površine, medijske površine, da se do tih informacija dođe. Evo, i zato je važno boriti se sada u Hrvatskoj za te stvari, jel? Za istinu, za znanost, za život, jer život je vrijedan. Evo, i na tom tragu spomenut ćemo i 4. nacionalni susret obitelji u Ludbregu 21. i 22. svibnja. Vi ste obiteljski ljudi, 4 djece. Kako ste se odlučili na to? Kako ste se odlučili imati mnogobrojnu obitelj? Možemo to reći mnogobrojno. Pa da, ne znam koliko je to bila odluka, više je bilo pristajanje. Jel, i ponovno u tom svjetlu suradnje sa Bogom. To je pristajanje na život. A Bog kaže, ako prihvati život, onda će sve biti ok. Onda bit će, brinit ću se o tebi. Providnost, Božja providnost je divna stvar. To je jedna od stvari koje sam po obraćenju dobio, da vjerujem u tu providnost. I da ako idem njegovim putevima, onda će sve doći na svoje. Tako da, evo, pristali smo na 4 djece. I do sada je sve bilo u redu i to je na primjer. Imate iskustvo te providnosti. Naravno, i u financijskom smislu. Uvijek smo, tu je nekako išlo proporcionalno i financije i djeca, kako smo god primali. Nikad nije nam ništa falilo, uvijek smo imali dovoljno. Ne previše, ali dovoljno. I evo, još ćemo spomenuti taj nacionalni susret. Jeste li vi ikada bili sa svojom obitelji? Planirate li ići? Planiramo ići ove godine, to je 21. i 22. svibnja. Nismo do sad bili, do sad sam mijenio pelene zadnjih 10 godina, tako da nismo išli, a sada ćemo definitivno. Evo, sad osjećamo mi kao obitelj da nas, evo, Bog poziva sve više sudjelovati ovako u društveno, biti aktivni. To je kao nova etapa u svemu tome. Evo, sad, to je ta točka sada. A biste li rekli našim gledateljima, evo, možda zašto je važno da budu tamo, da budu na tom susretu? Što zato, što, zato što je život važan, zato što obitelj čuva život i bitno je da se povežemo. Da se obitelji povežu, da razmijene iskustva i da to sve prožmemo i duhovnim stvarnostima. Evo, i za kraj pitanje koje pitam svakog sugovornika, to je zašto se isplati
biti živi kamen crkve. Čak i onda kad je možda teško, evo i vi ste imali određenih i kušnji i previranja, ali kakvi su plodovi, zašto se to isplati? Zašto se isplati? Pa zato što je važno biti u istini. Važno je za ovog života spoznati istinu i ići za istinom. Isplati se mijenjati ovih 70-80 godina za vječni život. To je evo, jedna razmjena koja nije matematički baš točna, ali evo, to je Božja logika. Isplati se ići za istinom, biti u istini. Kad god dođemo do toga da nam je teško i da mislimo da je cijeli svijet radi protiv nas, ali evo, zbog toga se isplati. Radi vječnog života. Radi vječnog života. Matija, hvala vam puno. Molim, hvala vam. Najpoznatiji hrvatski glazbenici okupili su se u Band Aid 2011. godine kako bi otpjevali pjesmu Zajedno u Kristu. Napisao ju je kantautor duhovne glazbe Luka Balvan. Pjesma je bila nadahnuta geslom pohoda pape Benedikta XVI. Hrvatskoj Zajedno u Kristu, te prvim nacionalnim susretom hrvatskih katoličkih obitelji na Zagrebačkom hipodromu u lipnju 2011. Ususret četvrtom nacionalnom susretu obitelji u Ludbregu 21. i 22. svibnja ove godine, prisjetimo se ove pjesme i spota. Danas je sunce izašlo zbog tebe. Ptice ti pjevaju novu pjesmu. Anđeli čuvari tvoje korake prate. Vodite nada u novi dan. Anđeli čuvari tvoje korake prate. Vodite ljubav u novi dan. Raširi ruke, zagrli iskreno ovaj dan. Danas je sunce izašlo zbog tebe. Ptice ti pjevaju novu pjesmu. Anđeli čuvari tvoje korake prate. Vodite radost u novi dan. Raširi ruke, zagrli iskreno ovaj dan. Mogu živjeti život dostojan čovjeka. Zajedno u Kristu.
naše zemlje mogu živjeti život dostojan čovjeka. Varaždinska biskupija Nedjelju Dobrog pastira obilježava jedinstvenim festivalom Dobrog pastira. Tako će i ove godine, nakon 2 godine pauze, na svjetski molitveni dan za sveta duhovna zvanja crkvom Dobrog pastira u Varaždinu odzvanjati molitva i pjesma. Na 15. festivalu Dobrog pastira nastupaju Gabriela Šipek, pjevačko društvo mladih Trinitas Ludbreg, Zbor mladih Varaždinske biskupije, Zbor mladih župe Svetih Fabijana i Sebastijana Varaždin, Andrej Grozdanov, Antonio Tkalec, Dalibor Prohaska, Jasenko Horvat i Alan Hržica. Dođite, zapjevajte i molite za sveta duhovna zvanja u nedjelju 8. svibnja s početkom u 16 sati. Ured za pastoral mladih Varaždinske biskupije organizira već tradicionalnu duhovnu devetnicu. Razne događaje i ponude kao pripremu za svetkovinu duhova koju ove godine slavimo 5. lipnja. Detalje pratite na web portalu Varaždinske biskupije, a već danas za vas izdvajamo koncert duhovne glazbe kod Grgura 27. svibnja, duhovnu obnovu 31. svibnja koju predvodi Pavlin fra Mate Kolak, te duhovsko bdjenje za mlade Varaždinske biskupije 4. lipnja, koje uključuje cijelovečernji duhovni program sa svetom misom bdjenja. Dođite, pripremimo se za svetkovinu duhova. U petak 27. svibnja Biskupijska knjižnica Varaždin priprema zanimljiv susret s prevoditeljicom i izdavačima knjige autora Benoît de Sinetri pod naslovom Treba dignuti glas, prihvat migranata, poziv na hrabrost. Knjigu će predstaviti pater Stanko Perica u ime izdavača Isusovačke službe za izbjeglice, zatim prevoditeljica sestra Vesna Zofkić te gospođa Ernada Avdibegović. Zabilježite si datum 27. svibnja u 20 sati, dvorana Pastoralnog centra Varaždinske biskupije, Zagrebačka 3. Vjerujemo da ste već zapamtili datum 21. i 22. svibnja, kada se u Ludbregu održava 4. nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji. Odazovite se. Posebno vas pozivamo na euharistijsko slavlje u nedjelju 22. svibnja u 11 sati, kada ćemo moliti za naše obitelji, zahvaljivati na svim blagoslovima koje smo primili od naših roditelja, djedova i baka i koje prenosimo na svoju djecu i unuke, jer od koljena do koljena dobrota je tvoja, Gospodine. Dođite, budite dionici ovog slavlja, povedite i svoje starije članove, mlade i djecu. Vidimo se. Podsjećamo i da će prijenos središnjeg euharistijskog slavlja 22. svibnja iz Ludbrega biti na 2. programu Hrvatske televizije u 11 sati, a subotnji program iz Ludbrega moći ćete pratiti uživo na YouTube kanalu Varaždinske biskupije. Za vas ćemo pripremiti i reportažu s ovog dvodnevnog susreta u našoj redovitoj emisiji Vjera i nada u programu VTV televizije. Preporučamo vam i našu radijsku emisiju Kome da idemo, kao i Facebook stranicu I bit ćete mi svjedoci. Evo i papinih molitvenih nakana u Marijinom mjesecu svibnju. La Sagrada Familia
Quiero empezar dirigiéndome primero a los jóvenes. Cuando pienso en un modelo en el que ustedes, los jóvenes, se puedan sentir identificados, siempre me viene a la cabeza nuestra madre, María. Su valentía, su saber escuchar y su dedicación al servicio. Ella fue valiente y decidida al decir sí al Señor. Ustedes, los jóvenes, que quieren construir algo nuevo, un mundo mejor, sigan su ejemplo, arriésguense. No olviden que para seguir a María necesitan discernir y descubrir lo que Jesús quiere de ustedes, no lo que a ustedes se les ocurra que pueden hacer. Y en este discernimiento es de gran ayuda escuchar las palabras de los abuelos. En esas palabras de los abuelos van a encontrar una sabiduría que los va a llevar más allá de las cuestiones del momento. Le van a dar panorámica a las inquietudes de ustedes. Recemos, hermanas y hermanos, para que los jóvenes llamados a una vida plena descubran en María el estilo de la escucha, la profundidad del discernimiento, la valentía de la fe y la dedicación al servicio. Poštovani gledatelji, želimo vam da u ovom Marijinom mjesecu, svibnju, prepoznate i osjetite njezin moćni zagovor i pomoć u svim vašim potrebama, a posebno da zagovara i čuva naše obitelji. Do prve subote u lipnju, lijepi pozdrav!